Pozdrav svima! Nalazimo se u još jednom stanu u Vodicama koji se prodaje. Evo nas na drugom katu, potkrovlju, stambene zgrade, udaljene svega 300 metara od mora. Vani je izuzetno lijepo vrijeme, evo snimamo u drugom mjesecu 2022. ali prilično je hladno. Stan koji prodajemo ima 49,5 kvadratnih metara, ima 2 spavače sobe koje se nalaze tamo iza mene. Zatim ovdje nam je kupaonica, ovdje nam je ulaz u stan i ovdje imamo kuhinju, dnevni boravak, blagovaonicu i balkon sa pogledom na more. Budući da se nalazimo u samom centru, a i blizu plaže, možemo stvarno reći da je ovo izuzetno dobra lokacija. Stan ima potpuno urednu dokumentaciju, ima vlastito brojilo struje, vlastito brojilo vode, čak je i priključen na gradsku kanalizaciju. Ima i vlastito parkirno mjesto ispred zgrade. Ovaj stan se prodaje potpuno namješten i cijena uključuje namještaj. Cijena je 139.000 €.